prvog vrhovnog zapovjednika KOS-a i predsjednika HSP-a gospodina Dobroslavu Baragu. Drage Spličanke i Spličani, sa dubokim poštovanjem upućujem pozdrav svim hrabrim i neustrašivim bojovnicima i zapovjednicima 9. bojne HOS-a i ostalim hrvatskim braniteljima koji su neustrašivo sudjelovali u borbama na Srđu, obrani Dubrovnika, istočne Slavonije, Vukovara, Škabrnje, Maslenice, Lipanjske zore, zime 94., ljeta 95. i Oluje, na južnom bojištu i diljem naše domovine Hrvatske. Sa poštovanjem pozdravljam gradonačelnika Splita gospodina Ivu Baldazara i župana Splitsko-dalmatinske županije gospodina Zlatka Ževrnju, kao i bivšeg gradonačelnika Željka Keruma, koji je donio odluku o postavljanju spomenika 9. bojne HOS-a. Dobro je da se ljudi različitih životopisa, položaja i svjetonazora mogu naći zajedno kada je u pitanju obrana naše domovine i države Hrvatske i kada treba odati počast našim junacima, poginulim hrvatskim braniteljima i pripadnicima 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban. 9. bojna HOS-a Rafael Vitez Boban nastavak je slavne ratničke povijesti i junaštva, sve tamo od hrvatskih knezova Trpimira, Domagoja, Branimira i Mutimira, hrvatskih kraljeva Tomislava, Stjepana Držislava, Petra Krešimira IV., Dmitra Zvonimira, Petra Svačića, hrvatskih banova i vojskovođa Berislavića, Jurišića, Zrinskih i Frankopana, Borojevića i ustanika Rakovičke bune 1871. godine, pa do ratova za slobodu i nezavisnost Hrvatske u 20. stoljeću. Najveći među njima, a bilo ih je katolika i muslimana i drugih konfesija, kao i znatan broj stranih dragovoljaca, među kojima i slavni Irac, gospodin Thomas Crowley, položili su svoje živote na oltar hrvatske domovine. Otišli su pred lice Božje, a nama ostavili zavjet koji ne smijemo zaboraviti niti iznevjeriti. Danas je Dan Europe, 9. svibanj. I mi hrvatski branitelji Europske unije moramo jasno kazati što je granica preko koje ne mogu prijeći, a da ne naruše suverenost, slobodu i demokraciju hrvatskog naroda. To je pravo na obranu hrvatskih nacionalnih interesa i vrijednosti, pravo na rad, na vlastitu proizvodnju, na hrvatski književni jezik i pismo koje je pred više od 5 stoljeća slavni Splićanin Marko Marulić vinuo u vrh svjetske književnosti. Manjinske skupine ne mogu odlučivati o pravima većinskog hrvatskog naroda, ni na lokalnoj, ni na državnoj razini. Prava manjina trebaju biti jednaka pravima kakva uživaju Hrvati u zemljama u kojima su oni sami nacionalna manjina. Ni više ni manje. Politikom dodvoravanja Europskoj uniji danas ugroženi su nacionalni i državni interesi hrvatskog naroda u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je preskupo platila svoju nezavisnost u ratu da bi je sada prokockala u miru. Zemlja je u depresiji, veliki broj je nezaposlenih, mnogi ne mogu plaćati ni režije, mladi je masovno napuštaju. Mi hrvatski branitelji ne smijemo više dopustiti da se iza naših leđa dogodi vanjska niti unutarnja okupacija Hrvatske. Mi hrvatski branitelji ne smijemo dopustiti slabljenje hrvatske obrane, desetkovanje profesionalne hrvatske vojske, gospodarsko i moralno propadanje našeg naroda. Osim romašenje Hrvatske što ima za posljedicu novo masovno iseljavanje i demografsko izumiranje Hrvatske. Iduće školske godine 2014. na 15. biti će 5700 učenika manje u prvim razredima. Mi hrvatski branitelji ne možemo šutke promatrati gej parade radi kojih se blokiraju ulice Splita i Zagreba i zlorabi časna hrvatska policija. Medijsko promicanje rastave braka, razaranje obitelji, promidžbu lakih i teških droga, uništavanje školstva, deindustrializaciju Hrvatske, demografsku katastrofu, multikulti teror,
unifikaciju kultura i uništavanje nacionalnih identiteta, što nas sve nameće neoliberalni globalizirani zapad. U ime to Bože slobode i demokracije. Mi ne možemo šutke gledati bogaćenje banaka na račun našeg naroda, koji ne plaćaju porez na dobit, koji ne ulažu u našu domovinu, već je ovdje zarađeno iznose u svoje zemlje. Mi možemo i trebamo to poduprijeti samo onu garnituru na vlasti, koja će raditi i štititi na prvom mjestu hrvatske nacionalne interese, a ne interese Brisela, Londona ili Beograda. Kada uzvikujemo Hrvatska Hrvatima, to ne znači da mislimo samo na etničku pripadnost, već i na sve one koji žive u Hrvatskoj i bore se za život dostojan hrvatskog čovjeka. Mi možemo, hoćemo i moramo biti za dom spremni. I kome god to smeta, taj ne razumije što je to hrvatski narod i što je obrana hrvatske države. Ukoliko se pak naši zahtjevi neće uvažiti, zatražiti ćemo referendum o daljem članstvu Republike Hrvatske u NATO paktu Europske unije. Izboriti se za moratorij na vanjske dugove Hrvatske, konfiskaciju opljačkane imovine i zahtijevati nacionalizaciju velikih poduzeća koja su prodana na sumnjiv način. Na kraju pozdravljam sve prisutne postrojbe, dragovoljce, zapovjednike, sve državne i crkvene uzvanike velikodostojnike, a ponajviše neustrašive bojovnike i zapovjednike čuvene 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban i njihove neumrle, poginule pripadnike s pozdravom Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatima. Hvala.